thought you were just a soldier. I thought you would not understand. That's gonna throw her, father. Ona von! Boš nas! Kome se stavljam na raspolaganje? Nisam vjerovao da ćeš iti izdat i otići sa ustašama. Bio si s nama kad je bilo najteže, 41. Srbima je sad ran. A šta ti nisi Srbin? Jesam. Odluka je da pukovnik Gotovina preuzme zapovjedništvo i obranu Livna. Imaš neko pitanje? Na zapovjed, gospodine generale. Kad preuzimam položaj? Već si ga preuzeo. Jesu vam žene rekli gdje je to selo? Znao mi gdje je to selo. To nije selo, to je zapravo više neki zaselak. Sad su se zavukli u otete kuće prognanih. Naložili su vatre i drijemaju misleći da im po ovakvom vremenu ne možemo ništa. Bez i malo milosti. Treba ih iskorijeniti! Samo jedna ostala, lako i lade. Nije vam je klupa, to je brisani prostor. Svi mogu izginuti prije nego se bunkerima uopće i približi. Ajdice, kažeš. Jedan Ante. Knin je ključ oslobođenja cijele Hrvatske. Kad razbiješ osinje gnjezdo, odoše i os. Nećete valjda da me ubijete sad zato što ne mogu da hodam. A šta nego ćemo te čuvati i nosat, jel? Daj pa vi ste me sjebali! Ajde, seri mi ne ubijam do zarobljenike. Problem je jedino u tome što ćemo zateći na oslobođenom prostoru. Molim te, učini sve da se spriječi osveta. Dobar dan. Ja sam... Sve mi znamo vrlo dobro ko ste vi. Milice, zdravo i čuvaj se. Ode ti, Geđo. Koga da se čuvam, jebo mater ko te vamo dozvao. Pljačkaju i ubijaju oni koji nisu bili s nama ni na početku u Vukovaru, a ni sada na Dinari. Pa vi mene dajete svoju ruku. Znači pristajete.